prethodilo unutarstranačkim izborima je izmjena statuta Sabor Mosta, gdje smo sam statut Mosta usavršili, prilagodili ga novom vremenu i novim izazovima koji stoje ispred Mosta. Povećali smo broj ljudi koji su s nama u predsjedništvu i donose odluke, isto tako i u glavnom odboru, uveli i nove funkcije koje će nam pomoći da Most pokažemo kojim sve kvalitetnim ljudima raspolaže u budućnosti, poput međunarodnog tajnika, tajnika za mlade koji je danas ovdje s nama izabran jučer na unutarstranačkim izborima. Meni je iskreno čast biti u društvu ovih ljudi i osjećam velik ponos što upravo ovi ljudi, od Filipa Pišića, tajnika za mlade jučer izabranih, potpredsjednika Mosta Marina Miletića i Ante Kujundžića, političkog tajnika Mosta, da su takvi ljudi izabrali Most kao političku stranku kroz koju će ostvarivati svoje ciljeve i boriti se za ljude u Hrvatskoj. Ono što, kako rekoh, već nam predstoji, jest organizacija zapravo županijske koordinacije Primorsko-goranske županije, nakon toga Splitsko-dalmatinske i onda naravno idemo redom. Ovo prigodom, evo, čestitam Božić i Novu godinu svim našim članovima, simpatizerima, ljudima, evo, koji već godinama vjeruju u nas, vjeruju u sve ono što radimo. Ono što im obećajemo da će Most ostati čestit, Most će ostati čist, radeći jedno drugačije društvo, jednu drugačiju politiku. Želim se uistinu zahvaliti svakom čovjeku, jer Most je danas ono što jest, radi svih njih koji su ugradili sebe u našu stranu. Dosta medicinara u Hrvatskoj je između ostalo kaže da se možda i neće cijeliti. Kažem, vidjet ću ovisno o tome kako će se uopće reagirati. Meni je cilj vidjeti da je cijepivo sigurno. Ja od cijepiva nisam dosad u životu bježao i bez obzira na opasnosti koje cijepljenje nosi, ja sam ga svojoj djeci računajući koje su i prednosti i mane cijepljenja, ja sam svoju djecu vodio na cijepljenje.